I s 9 godina, nakon jednog takvog povratka iz Kina, samo sam sjela i napisala na 10-ak stranica natuknice o događajima koji bi trebali postati ovaj roman na kraju. Tata je odnio svom daktilografu na tadašnji pedagoški fakultet koji je pretipkao moj rukopis u računalo. Međutim, pisani rukopis je bio valjda nemoguć za čitati i onda je bilo dosta tipfelera. Mi se više nije dalo s tim u tom trenutku nastaviti, nego sam napravila pauzu i tek sa 13 godina sam odlučila nastaviti pisati na njemu. Tu je i vaš djed koji je također esejist, pjesnik, kritičar. Tata je pjesnik, inače redoviti profesor književnosti na Filozofskom fakultetu u Osijeku. Dakle, imate 3 knjige, 2 romana i jednu zbirku priča. Što držite u ruci, ova prva knjiga, prvi roman, to je 4 dimenzije pobune. Točno, da, to su 3 tinejdžerice koje prolaze kroz 4 različite dimenzije vremena i prostora. I sad, njih su 3, a dimenzije su 4. Međutim, te dimenzije su zapravo, znamo, vrijeme, svijest i prostor. A 4. dimenzija je dimenzija u kojoj su sve 3 povezane, a te 3 dimenzije predstavljaju isto 3 glavne likice, junakinje u priči. Međutim, tu imamo jednu zvijezdicu spred krakova koja simbolizira 5. dimenziju, a to je pobuna. One zapravo sumnjaju u to da su te 4 dimenzije stabilne. One sumnjaju u svoje postojanje. One putuju kroz vrijeme i prostor. I također, da, kao što su 4 dimenzije i 4 elementa su tu bitna, pa imamo jednu koja se zove vatrina, imamo moć vatre, i ona je općenito više vjeruje u bolje društvo, u bolje sutra. Ona će se u sljedećoj knjizi razviti u revolucionarku. Imamo jednu koja je led, koja je konzervativna više i jednu koja predstavlja balans između njih dvije. Počeli ste sa 9, a sa 13 ste objavili. Pa da, s 9 godina sam napisala tih prvih 30 stranica, ali onda s 13 sam zapravo iz početka sve pisala, naravno na temelju onog što sam ranije. Drugi roman, Put u nepoznato, on je također oblikovan zapravo u nekim pričama. Zapravo je riječ o 3 iste junakinje i ponovo o 4 dimenzije. Međutim, u 4 dimenzije pobune te priče teku paralelno. A u ovoj knjizi su te 4 priče razdvojene. Tako da taj roman zapravo ima formu kao 4 priče. Ali mnogo ideja je slično, također se bave pitanjem postojanja. Jedina razlika je da je pomalo je ozbiljniji roman i više njihove moći nisu doslovne, nego su više tako na prenesenoj razini. Tatine pjesme, dakle pjesme Gorana Rema u prozi. Da. Ta knjiga se dakle odnosi na moje priče iz Zlatne hrvatske mladeži. Tata je na neki način napravio cover, obradu mojih priča, napravivši pjesme od njih. I također imamo konceptualnu dosjetku sa naslovnicama, da je na obje crna rupa, na primjer. Tako da ima dosta misli koje se ponavljaju u obje knjige, ali isto tako i nekakvih razlika. Evo, najavili ste sada ovu posljednju vašu knjigu. Knjiga je pod nazivom Zlatna hrvatska mladež. Zlatna hrvatska mladež. Naslov je pod navodnicima, čime se referira na Bowievu pjesmu Heroes, gdje također ti heroji su pod navodnicima. Imamo riječ zlatna koja simbolizira nekakav napredak, nešto pozitivno, idealizam. Hrvatska što je nešto konzervativno, konkretno, što se nalazi ovdje i sad. I mladež, nekakav akter koji to utjelovljuje. Međutim, to je pod navodnicima zato što su to zapravo distopijsko-satiričke priče koje oslikavaju našu političku i kulturnu svakodnevicu. Zapravo su priče iz Zlatne hrvatske mladeži nastajale tijekom 10 godina, između 2002. i 2012. Dok su ove 2 knjige zapravo napisane onako u nekoliko tjedana. Kada sam sjela, onda sam ih baš, planiranje je duže trajalo, ali samo pisanje je kraće. Međutim, sa odmakom su onda te priče podijeljene u određene kategorije, određena poglavlja. Koja su to? Tim poglavljima se zapravo parodira
pokušaj današnjih znanosti da sve stavlja u kategorije i da se sve sistematizira. Dakle, ta poglavlja se zovu, na primjer, kao povijesne, kao političke, kao kriminalističke. Podnaslov cijele knjige zapravo je snovi, čime se sugerira na našu medijsku svakodnevicu i cijela knjiga zapravo se nastoji referirati na određene slike koje mi primamo iz medija, a koje su zapravo samo fragmentirane informacije koje jedna ili dvije medijske kuće iz cijelog svijeta odabiru. Tako da cijela stvarnost nama nikad nije zapravo dostupna. Zato što postoji jedna teorija da su snovi zapravo impresije koje primamo tijekom dana, ali ih stavljamo u podsvijest. I onda tijekom noći nam se pojavljuju kao snovi. A današnja svakodnevica je toliko fragmentirana, dobivamo toliko različitih informacija iz različitih kutova da je i sama nalik na san. Budući da mi uvijek samo dio informacije primimo, mi ne možemo znati koja je cijela priča, ima li uopće cijele priče ili je to isto samo jedan san. Osim medijske perspektive koju sam sad objasnila, također imamo mnoge moderne medije, na primjer, koji mogu savršeno simulirati recimo 3D doživljaj. Mi možemo vidjeti i čuti i osjetiti nešto, na primjer s Google naočalama, ali to ne znači da je to stvarno samo zato što mi to poimamo kao da je stvarno. Imamo moderne uređaje koji mogu izmjeriti puno više toga nego što mi možemo sa svojim osjetilima primiti. Pa, na primjer, znamo da naše oči su u stanju vidjeti samo 2% svih boja koje su uređaji izmjerili. Naša stvarnost, ako i je stvarna, predstavlja samo mali postotak onoga što zapravo postoji. Da li možda, Paula, postoje sličnosti, neke misli koje se provlače kroz sve tri knjige? Upravo ta sumnja u stvarnost i sumnja u postojanje. I to se već na naslovnicama vidi, jer na sve tri naslovnice je, na primjer, svemir. Svemir kao nekakvo ne mjesto i ne prostor. I imamo tu svijest, dakle, te junakinje koje izlaze u svemir upravo kako bi spoznale granice svog postojanja i zapravo, opet, kao što sam o bojama pričala, da se na to nadovežem, ljubičasta boja predstavlja ultraljubičastu, dakle boju koju znamo da postoji, ali ju ne vidimo, dok je crvena infracrvena, ona najdulja u spektru boja koju također ne možemo vidjeti. I imamo, dakle, ljubičasti svemir i imamo petokraku zvijezdu koja simbolizira upravo tu sumnju. Zanimljivo je to zbilja sve što ste nam objasnili, to što pišete. Osim te vaše obiteljske genetike, dakle tog vašeg talenta, da li su možda za to vaše stvaranje, za to vaše pisanje djelovali na vas, recimo utjecali neki filmovi, neke knjige? Svakako. Dakle, u djetinjstvu to je bio prije svega Milošev Bijeli klaun. Damir Miloš na izuzetan način koristi jezik kako bi zapravo neke poruke prenio, a na primjer također Powerpuff Girls, dječji crtić, mislim da je bio očigledan utjecaj za ovaj tu roman. I tu je naravno film Matrix koji se također bavi pitanjem stvarnosti, je li nešto stvarno samo zato što to vidimo i osjetimo ili smo zapravo svi u nekakvom simulakrumu pod kontrolom nekakvih strojeva. I tu su naravno stripovi, kao što je strip Dylan Dog. On je bio velik utjecaj prije svega za drugi roman, Put u nepoznato. Taj strip je specifičan prema tome što je zapravo svaka epizoda na neki način citat poznate knjige ili romana. Tako da, kao što znamo, ne postoje nikakve nove teme, nego se samo u nove kontekste stavljaju neke već postojeće priče. Znači, po ovome što pričate i što nam govorite, medij stripa je dosta na vas utjecao na to vaše pisanje i stvaranje. Je, i također prvi roman ima baš podnaslov tinejdžerski strip roman. Baš zbog toga što je jako ilustriran u stilu stripova. 3 knjige su iza vas. Da li možda već sada imate nekakvu ideju koja bi bila sljedeća? Sljedeća je U ime kapitala. To je roman koji je osvojio poticaj ministarstva 2017. godine.
Taj roman će zapravo biti nastavak na 4 dimenzije pobune i na putu nepoznato. Imamo opet te 3 iste junakinje, samo što su one sad odrasle, imaju 27 godina i nekako se ispostavilo da su bile u pravu kad su sumnjale u te 4 dimenzije, zato što više se ne druže, svaka živi u svom svijetu. Jedna je neuspješna studentica slikarstva, jedna je sponzoruša koja fura s Todorićem i to je bilo 2014. kad sam ja to pisala prije nego što je Agrokor bio u medijima tako zastupljen. I jedna je u vezi sa bivšim premijerom, tako da malo su politički angažirane, ali su isto tako zapravo otuđene od sebe. Paula, vi inače živite na relaciji Osijek-Beč, u Beču studirate komunikologiju i hebrejski jezik. Kako je pao izbor baš na ovakav studij? To zapravo zvuči jako kao nešto egzotično. Međutim, zapravo je židovska kultura temelj naše današnje kulture. Zato što znamo da se ljudska povijest i civilizacija temelji na književnosti, a naša današnja civilizacija, naše vrijednosti, naše priče koje uvijek u medijima prepričavamo, knjige, filmovi, zapravo svi su temeljeni na Starom zavjetu. A njega su napisali Židovi prije 4000 godina, a mi danas samo te iste priče zapravo stavljamo u nove kontekste. Ulaže se previše općenito u umjetnost i kulturu, a pogotovo u književnost koja naizgled nema tržišni potencijal kakav ima, na primjer, glazba. Ali znamo da je književnost bitna iz razloga što jezik ima, kao što smo već rekli, konstruktivistički potencijal. Dakle, ako svi vjeruju u nešto, onda je to tako. I kad vidimo koliko mediji koriste taj potencijal da bi ljude uvjerili u nešto ili pričali im nekakve priče ili im prodali nešto najčešće, onda vidimo da jedina protuteža toj surovoj tržišnoj logici može i mora biti knjiga. Nema puno medijskih platformi poput ove emisije koje bi promovirale knjigu i čitanje. Ne radi se na tome sustavno, nema nekakav državni organizirani centar koji bi promovirao književnost kod mladih. Upravo zbog kapitalizma, zbog tržišne logike, bitno je samo da se proda ono što je financijski isplativo, a zanemaruje se ono što je recimo kulturno dobro.